Bok ljudi, ja sam Denis i dobrodošli u How to build a snowman ili ti kako izgraditi snjegovića. Ovo mi se čini kao cool wintery Xmasy game, tako da bez previše dogovlačenja krenimo s igrom. Taman kliknem start kad krene dramatična glazba. Tobi: mamice, pada snijeg, pada snijeg. Marta: pada, dušice. Djedica bi volio izaći van na snijeg. Želiš li izaći i napraviti snjegovića? Rekao si mi da ti je djed objasnio kako ih izgraditi. Da, mamice, hvala ti. Obožavamo ove in-game konverzacije. Prvi korak je izgraditi tijelo. Par gruda će poslužiti. Idemo ih malo izrolati. Hold to roll snowball, okej. Nice. Let's add one more. Dodajmo još jednu. Ljudi, jeste vi ikada doživjeli Bijeli Božić? Znam da ima tu mlađih gledatelja, pa me zanima, jeste li vi ikada doživjeli Bijeli Božić? Jer meni užasno nedostaju dani koje pamtim iz prošlosti. Kad bi se znao probudit, onak, ne znam, 12. mjesec i krca, to je snijega. Barem tu, recimo, u Bribiru je znalo dosta snijega napadat. Pa smo bratić, brat i ja non-stop gradili snjegoviće. Nekako mi se čini da su ti dani prošli. Dodajmo još jednu za glavu, to je dovoljno. Time to make the body. Vrijeme za napraviti tijelo. Oh, wow. Ovo smo samo složili. Ovo poprima oblik, ali i dalje moramo dekorirati. Da, šta sam krenuo pričat. Čini mi se da doslovno sad onak snijeg krene padat iduće godine u drugom, trećem mjesecu. I za sve kriva Severina sa onim stihom: vidjela sam snijeg u maju. Mrkva, to nam treba za nos, jel tako? Jel možemo odmah mi to staviti? Evo ga, odlično. Kako napraviti oči? Pretpostavljam da sa onim ugljenom. Mi smo to doma radili sa kamenčićima tamnim. Aha, šešir. Oh my god. Kako lipo. Moramo naći oči, moramo naći oči. Šal. Tu negdje u mraku čujem neke zvukove, tu. I ne mogu otvoriti ta vrata. To mi je malo sumnjivo. Ne mogu ni ovo otvoriti. Okej. Okay. Idemo mu staviti čal. Jej! Još moramo naći oči. I usta. O! Evo ga. Ugljen. Ili ti, vidiš, i kod njih je isto kamenje. Jej, Božić, Božićni duh, oh my god, gotovo. I sada najbitniji detalj. Pretpostavljam da metla. The heart. Ok, this took a dark turn. Tobi, jesi siguran da želimo snjegoviću stavljati srce? Ne. Ova vrata su sad otvorena. Jel to srce? Grabbing heart. Igra je do sad bila lijepa! I bio sam u božićnom moodu, šta se dogodilo? Okej. Okay. Hello. Jel on sad živ? Tobi. Skoro sam zaboravio na ruke. Možda je nešto u Grandpa's old tool shed. Okej, to je tu, to je tu. Hoćemo ruke od rogova napravit? Nećemo. Ne da mi da uzmem ovo. Poprilično sam siguran da nam se snjegović pomaknuo i gleda kroz prozor.
Tobi, zašto si izgradio Snjegovića ovdje? Znaš da ne želim snijeg u kući? Nisam ga izgradio ovdje, pomaknuo se sam od sebe. Naravno, dušo, samo budi oprezan, okej? Okay? Jako je vani hladno. Pazit ću, bok mama. Snjegoviću, jesi li zbilja živ? Ne moraš mi ništa odgovoriti, vidim da jesi. Jel me ubio? O, ne, šta? To bi je izgradio Snjegovića dalje. Dovukao je i puno snijega pored njega. Jako je hladno vani. Moram mu reći da uđe. Tobi, gdje si? Vrati se unutra na kratko. Prehladit ćeš se. Nema odgovora. Tobi is dead. Tobi, čuješ li me? Oh. Sad ga više ni kroz prozor ne vidimo. Oh, Tobi. Jesi li tu? Nisi. Jesi li tu iza toga? Nisi. Oh god. Iskreno, toliko mi fali snijeg i toliko želim snijeg i toliko želim graditi Snjegovića. Da mi at this point ovo nije ni strašno, kao želim da se ovo meni dogodi. Želim Snjegovića koji će oživjet. Ne, ne može biti tamo. Mora biti u svojoj sobi. Ženo Božja, tu ti je rupa neka u podu. Možda je u rupi, možda je tu zakopan on. Možda je u svojoj sobi. A koja je njegova soba? Ona gdje smo srce našli. Jel to njegova soba? Tata mi je rekao da je napravio loft down there. But I have never entered. Možda ga je to bi pronašao i sakrio se tamo. Kakav fucking loft? Zašto loft? Ja ne znam da li sam ja nešto trebao vidjet, jer nisam vidio. Vidio sam točno vrata kako su se samo zatvorila. To je loft. Tape. Hello, Marta. Ko je sad pak taj Robert? Ako čitaš ovo... Čitaš? Misliš, slušaš? Ako čitaš ovo... vjerojatno sam već nestao ili mrtav. I ako moram pogoditi, zima je. I mali Tobi je izgradio svog prvog Snjegovića prateći moje savjete. Vodi se rat, dušo. Rat koji traje cijeli mileni. Rat u kojem moraš pobijediti. Okej. Okay. To je to. Ako si ti moj tata, Robert, djedo, koji ga je učio graditi Snjegovića, malo mi trebaš više informacija dati jer ja nemam pojma što se događa, kakav rat? Protiv Snjegovića. Order of the Flake. Okej. Okay. Šta su ovi crteži? Novi tape. Jednom davno, on stao snow, šta god to bilo. He carries, on nosi hladnoću. Počeo je konzumirati naš planet, transformirajući ga u bijelo, zamrznuto polje, gdje vrste umiru zbog hladnog zraka kakvog svijet nikad nije vidio. Ovaj proces trajao je godinama. Sada ga zovemo The Ice Age, ledeno doba. Kakve su to kazete di mi doslovno po tri rečenice možeš reći i staneš? Jel možeš u jednoj sve ispričat? Oh god, tu će mi reći očito. Ljudski šamani našli su način kako to zaustaviti. Uspjeli su uhvatiti On Stasno's essence into a magical rock, u neki magični kamen, i odvojiti ga od fizičkog tijela, pretvarajući veliku zamrznutu figuru kože, bijele kože, u bilijune malih ledenih čestica, pretpostavljam u pahuljice. A da, zovemo ih snijeg. I svake godine vraća se s neba i čeka da oslobodi svoju zarobljenu dušu. Oh.
Zašto ne mogu trčat? Šta sam trebao? Kako da trčim? Kamo da trčim? Tu? Onda očito moram čim se upali svjetlo, odmah krenu trčat. Ali ne znam kamo! Jel me prati on? On mene... Prati me! Prati me! Jesus Christ, ovaj jumpscare je malo preglasan. Malo mi doslovno... Srce zastane. Odmah nazad, nemaš se ti šta družiti s njim. I samo kokić biži. Briga te za te šamane, briga te za kože, bilijune, pahuljica, samo ti biži. Moram stić! Ne mogu! Šta da radim? Doslovno, šta da radim? Možda samo trebam ići prema njemu. Čekaj. Možda trebam tu stajat? Iskreno, nije mi ni palo na pamet da je ovo lift. I kamo sad idemo? What? Oooo, padamo! Free fall! Marta. Što je dođa volao ovo mjesto? I šta je bila ta stvar? Tata, što si učinio? Ok. I šta su ti simboli? Jel ja to trebam pamtit? Ako da, I'm done. Nisam ništa zapamtio. Kako god, to zvano kameno srce. Cannot hold the deity's essence for more. Ne može čuvati njegov taj essence više od jedne godine. I zato ga oslobodimo. Spojimo ga natrag sa tijelom i zarobimo ga opet unutra. Tata, jel možeš please jednostavniji jezik, ne razumijem. Znao sam da neću biti s vama ovog Božića. I zato sam natjerao malog Tobija da vjeruje kako Snjegoviću treba srce. I to je bio taj kamen. Naša obitelj dolazi od tih šamana, dušo. Prokleti smo tom težinom. Mi smo ledeni sloj između površine i hladnog dubokog mora praznine. Tatice, zbunjuješ me. Dobrodošla u Order of the Flake. Red pahulje. Marta Stevenson, the shaman. Tata, ti... Baš mi je drago da si umro. To trap the essence into the rock again, we need on stasnu to gain power. Treba nam on da skupimo snagu. Moramo ujediniti njegovo tijelo. Četiri grude snijega. Mogli bi biti dosta za početak. Rola ih under the red, ispod crvene strijele. I on će stići. Znam da ga možeš otjerati opet. Baš kao što sam ja. Kao što smo svi. Svijet ovisi o tebi, moja draga kćeri. Neka se snijeg topi opet! Ok, znači tu moramo narolat. What? Ok, moramo ju dovesti tu. Takoc. Još jedna. Tako. To nam je već druga. A? Kako je... On već stigao i kako je on već izgrađen? Ja pojma nemam. Ja ne znam šta trebam. Ja ću napraviti još je... Šta je ta faca? Šta je ta faca? Zašto mi se tako smije?
I najgore od svega je što ja sad moram gledat tu dolje u ovu fucking grudu dok se on onako izbelio i... O, gle, nema ga. Mami. Well, well, well. Čekaj, smo mi njega oslobodili, jel to on? Hoće on sad mene ubit? If it isn't the new shaman. Welcome to the family, Marta Stevenson. Oh god. What are you supposed to be? Što si ti? Bog, čudovište, Breeze, the end of your world. I oho, kako sam blizu bio da požderem ovaj infested, kao napučeni, zeleni, minuscule sphere, ovu sferu, jel, planet, u sredini ničeg. Odnosno, usred ničeg. Toliko puno života, toliko duša koje ću žderati. Rekoh, koji obrok? Ti si jako poetiš, ti bi trebao knjigu napisat, Kokić. I dalje, dok sam jeo, tvoja vrsta me uhvatila u ovaj kavez, ovaj sjajni kamen. Ali imam strpljenja, Marta. I čekao sam jako dugo i sad sam gladan, jako gladan. Humanity and I aren't so different. Each snowflake as each human is unique. Toliko drugačiji, a opet tako mali, tako bezvrijedni. Irelevantni, ako smijem reći. A opet, svaki od njih stvara nešto veće. Rade za nešto veće. A tako slabi kad su razdvojeni. Vi ljudi biti ćete veliki dio mog snijega. The only species that contain me. I'll tell the tale around the universe. Honestly, you have my fascination. Čekaj, nam se diviš ili nas želiš mrtve, ne razumijem. Ali sada ja ću jesti. A? O! O! O, jel ja moram bižat? Pratimo strijele. Ne! Ne pratimo strijele. Aaaa! Okej. Okay. Wow. Znači idemo samo ravno. Samo ravno. Ne, ne idemo ravno! Ja ne kužim ovu igru. Ja sam confusion. Kužiš? Kužiš? Kamo? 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 Ne mogu ravno, ne mogu skrenut, ne mogu nikamo. Kužiš, tu ne mogu. Ako pratimo strijele, kamo gore? Kamo gore? Mami. Marta, riješi ovo, ja ne znam šta napravit. O! Okej. Okay. Bop. Šta je ova igra? Prestao me pratit. Jel trebam grudu radit? Ne trebam. Nisi li umorna od trčanja, Marta? Zašto jednostavno ne prestaneš se truditi? Nemaš kameno srce. Ne znaš ga kako koristiti. Prestanimo se zezati. Daj mi se. Ostavi iza sebe vručinu, znoj, trud, vječito preživljavanje. Sve to radiš od samih početaka. Zašto bih to napravila? Zarobit ću te opet. Kao što je i moj tata. Oh, Robert, koji čovjek. Imaš njegove oči i njegovu hrabrost. Prirodno je to vama, šamanima. But you don't have to follow that. Ali ne moraš ići tim bolnim putem kojim je on išao. Kao sudar kamena. Izaziva iskru, čini ih manjima. Idiotska strategija koju vi ljudi radite od svojih početaka. Snijeg, kad se sudari, ne puca. Nego postaje jedno, postaje veće. Ogromno! Prestani koristiti kamenje, Marta. Pridruži se mojoj grudi. Da vidimo koliko veliki možemo biti. Marta kaže, radije ću umrijeti. To je zanimljiv statement. Svejedno bi umrla, tako da kako ti želiš. Šta je bilo to? Mamice, uhvati srce! Tobi, jesi li okej? Okay? Ironično, tko će sada biti u kamenu? Ne bojim se, Marta. Mogu pričekati još jednu godinu. Mogu pričekati još 10 godina. Mogu pričekati da Tobias preuzme tvoju ulogu. Ali želim da znaš, kao što sam rekao tvom tati, ja ću biti tamo. Kad vidiš dječicu kako se igraju u snijegu
i daju mu oblik. Pomislit ćeš na mene, sjetit ćeš se mene i bojat ćeš se svake godine da ću se vratiti. Sretan Božić, Martha Stevenson, The Shaman. Vidimo se iduće godine. Ok, i šta ja sad trebam? Ok, sound efekti. To je to! To je to! Ja sam očekivao nekakav final boss battle, da ću uzeti taj kamen, bacit onako u glavu, slomit mu taj mrkva nos, da će biti neka akcija. Međutim, ovo mi nagovješta nekakav nastavak. Kao, očekuj me iduće godine, možda za 10 godina, ali mali tvoj sin preuzet će tvoju ulogu. Ja ću biti tu i kako god ja ću svejedno pobijedit ovoga. Da, tako neki vibe mi je malo kao da nagovješa neki nastavak. Volio bi da se dogodi. Kratka je igrica, nije loša. Možda malo previše priče, premalo akcije, ali ako išta, naučili smo da ipak ne trebamo graditi snjegoviće. I ono što sam pričao na početku videa, da mi nedostaje snijeg i gradnja, ipak više ne. To je, ljudi, to što se tiče ovog videa. Hvala vam na gledanju, ako vam se sviđa svakako da bacite veliki like, pretplatite se na kanal i gledamo se u idućem videu. A do tad,